zadovoljni u jedinicama izbijete, imamo 9 opravdanih predloga, pa možemo imati svoje. Gledajte, mi smo na ovom prijedlogu radili u protekli skoro 10-tak dana, tjedan dana, tako da zaista se nismo koordinirali oko tog pitanja sa drugima, što ne znači da se nećemo koordinirati u smislu skupljanja zajedničkih potpisa za stavljanje, ubrzano stavljanje na dnevni red. Vi znate da smo mi jučer najavili ovu preskonferenciju još ujutro, znajući da ćemo imati danas. Imali bi je i ranije ovaj tjedan, no nismo mogli zbog toga jer su teme bile vrčenje slajdova porezne reforme i izbornog zakona i jednostavno smo procijenili da onda jednostavno neće se probiti, a smatramo da je zaista vrijedna inicijativa i da bi bilo šteta da prođe neopaženo. To, dakle, kažem, ponavljam, ne znači da se nećemo koordinirati oko toga da zajednički prikupljamo potpise. Međutim, ja napominjem, nama nije dovoljno ukidanje zastare koju predlažemo. Nama je bitno da se i povećaju minimalne kazne predviđene za spolno iskorištavanje djece mlađe od 15 godina i to u odnosu na sva ova kaznena djela u toj glavi koja su usmjerena na djecu mlađu od 15 godina. Plus, preduvjet efikasnog progona, dakle tražimo vrlo jasnu poruku od Vlade Republike Hrvatske, DORHA kao neovisne institucije, pravobraniteljica, da jasno traže i kažu da će se oni koji ne prijavljuju odmah po saznanju kaznena djela usmjerena na štetu djece zaista progoniti po službenoj dužnosti zbog neprijavljivanja kaznenog djela. To konkretno znači da mi tražimo da se ni na koji način međunarodni sporazumi, posebno bilateralni, kao što su Vatikanski sporazumi, odnosno ugovori, tumače na način da bilo koja druga istraga ima prioritet pred istragom policije i državnog odvjetništva. Znači, to se ne može i ne smije više događati. I to je također nešto što tražimo i što želimo eksplicite da se ponovi od svih nezavisnih institucija i vlada. Da se to tolerirati više neće. Jer zbog toga vam dolazi do zastara. Jer oni provode istrage unutar crkve 20 godina i ne prijavljuju policiji. Pa se nakon 20 godina sazna da se dogodilo to, to i to. Kazna svećenicima je premještaj u drugu župu. To nije kazna svećeniku, to je kazna onoj župi u kojoj ga se premjestilo.